Portal. Još jednom iskazati svoje veliko poštovanje prema svim hrvatskim braniteljima, prema poginulim hrvatskim braniteljima i njihovim obiteljima i zahvaliti im u ime hrvatske vlade na slobodi i demokraciji koju, zahvaljujući njima, uživamo već više od 30 godina. Današnji dan je dan u kojem se prisjećamo naših heroja, ali dan u kojem trebamo iz spomena otrgnuti strateški značaj oslobađanja vojarni ovdje u Bjelovaru za sam tijek Domovinskog rata, jer je upravo količina naoružanja koja je ovdje bila strateški promijenila odnose snaga i omogućila je hrvatskoj vojsci, hrvatskim braniteljima da se u tim presudnim trenucima opreme zahvaljujući hrabrosti, herojstvu branitelja koji su doveli do osvajanja ove vojarne koja je tada prešla u ruke hrvatske vojske. I ta činjenica je važna i nju treba ponavljati i suglasan sam s time da je osobito važno za naše mlade kojih vidim ovdje ima jako puno da osvijeste nešto što je bilo doslovno jučer. Nije to bilo tako davno, to je bilo prije svega 30 godina, a tih 30 godina hrvatske demokracije, hrvatskog razvoja su itekako važni. No oni koji su rođeni u slobodi i demokraciji imaju po logici stvari drukčiju optiku od onih koji se sjećaju vremena prije toga. A na ovoj kasnijoj popodne imat ćemo kao gošću povjerenicu gospođu Ferreiru, povjerenicu za regionalni razvoj, povjerenicu za kohezijsku politiku i s njom potpisati partnerski sporazum vrijedan 9 milijardi eura, dio sredstava koje smo prije 2 godine osigurali za razvoj Republike Hrvatske u ovom desetljeću i koji će nam omogućiti da ulažemo u sve dijelove Hrvatske, a ovaj put smo koncipirali ta sredstva na način da će 1,5 milijarde eura ići baš za projekte koji su orijentirani na naše županije, na naše gradove, gdje će biti sredstava kojima ćete moći poduprijeti sve vaše programe, sve vaše aktivnosti, sve planove koje ste najavili u vašim izbornim programima, a uz potporu vlade i sufinanciranje iz europskih sredstava lakše ćete realizirati te projekte. To sve činimo u kontekstu velike globalne krize, krize izazvane ruskom agresijom na Ukrajinu, zemlju koja je Hrvatskoj prijateljska. Mi smo iz svega ovoga što je rekao gospodin Šola refleksno i od srca reagirali u pomoći ukrajinskom narodu, Ukrajini kao žrtvi agresije, jer znamo što znači biti u takvom položaju. Razlika između Hrvatske i Ukrajine je ta da je Hrvatska, nažalost, se branila i kao međunarodno u startu nepriznata zemlja i pod embargom i pod sasvim manje solidarnim okolnostima međunarodne zajednice, a ovdje je enormna, najveća ikada manifestirana međunarodna solidarnost pokazana u potpori Ukrajini, što nam je drago i vjerujem da će oni isto tako ostvariti i svoju slobodu i svoj teritorijalni integritet. No kao i u niz slučajeva do sada, vlada je postupila jedino kako može postupiti. Pokazala još jednom snagu i ulogu države. Jedinog aktera koji u ovakvim okolnostima može stati uz svoje građane, može poduprijeti svoje gospodarstvo, može omogućiti općinama, gradovima, županijama, dječjim vrtićima, školama, fakultetima, bolnicama, domovima za starije, vjerskim zajednicama, nevladinim organizacijama, baš svima kome je to potrebno, mir, sigurnost
i cijene energenata onakve kakve su i do sada, čime smo sa svim drugim djelovanjem našeg paketa od 21 milijardu kuna kojeg smo usvojili prije nekoliko tjedana omogućili da pomognemo različitim skupinama, ciljnim skupinama u Hrvatskoj da ne po strani ostavljen uspjeti pregrmiti ovu krizu. I s te strane zadovoljan da sam danas u Bjelovaru, da imamo veliki događaj i u Farkaševcu kasnije, ali ovo dostojanstveno polaganje vijenaca na Barutani. Želim vam još jednom čestitati Dan grada i zahvaliti se na ovom pozivu, posebno gradonačelniku Dariju Hrebaku. Hvala vam lijepa. Koja ide prema mom rodnom gradu Bjelovaru i dugo već traje izgradnja te ceste. Sada je došlo do ubrzane dinamike, međutim onda smo imali nažalost COVID, potrese pa i rat u Ukrajini, tako da je vrlo važno da taj projekt ide dalje. Moramo biti realni, proračunska sredstva odlaze u najvećoj mjeri sada kao pomoć građanima zbog energetske krize, zbog poskupljenja. Tako da je važno da i ovi infrastrukturni projekti koji će prometno spojiti ne samo grad Bjelovar, nego i Bjelovarsko-bilogorsku županiju, sada će ta cesta konačno prvi puta ući u sam prostor Bjelovarsko-bilogorske županije, prvo spojiti Bjelovar, a onda kasnije nastaviti prema Virovitici. Dakle, iznimno važan projekt za ovaj dio Hrvatske. Danas je dan grada Bjelovara, dan bjelovarskih branitelja. Sjećamo se prije 31 godine kako je bila oslobođena bjelovarska vojarna. Dogodila se tada i velika tragedija jer je jedan čovjek, očito ne previše normalan, podigao tada u zrak tadašnju Barutanu i puno ljudi je poginulo. Nažalost, taj čovjek danas ima svoje ulice i trgove u Srbiji, u Republici Srpskoj, što pokazuje da se Srbija i ljudi u Republici Srpskoj u stvari nisu pomirili sa povijesnom istinom, da veličaju zločince. U današnje vrijeme rata u Ukrajini moramo se sjećati naših heroja, ali isto tako biti svjesni da zlo živi oko nas i moramo paziti da se takve stvari više ne ponavljaju. Cesta prema Bjelovaru, nakon što smo prije nekoliko godina došli do Farkaševca, Hrvatske ceste su raspisale natječaj tada za 5 km, prvih 5 km nastavka ove ceste, to treba biti gotovo do kraja ove godine, a ovih nešto više od 11 km se počinje graditi i time će zapravo u cijelosti taj projekt biti gotov, ukupne vrijednosti oko 400 milijuna kuna, negdje za 30 mjeseci u cijelosti, znači do Bjelovara. Nama je, kao što je rekao i uvodno kad smo imali prezentaciju,
član uprave Hrvatskih cesta, jako bitno nastaviti i dalje. Mi smo, odnosno završiti brzu cestu do Virovitice, odnosno do Terezinog polja, čitavu dionicu do Virovitice, tražiti financiranje, vjerojatno uz pomoć međunarodnih kreditnih institucija, kako bi mogli izgraditi čitavu tu brzu cestu. Ovaj uvođenje u posao je trebao biti nešto prije par mjeseci, međutim ovaj poremećaj na tržištu koji se dogodio morali smo riješiti najprije sa odlukom vlade oko, naravno, eskalacija cijena i metodologije koju će izvođač, naravno, odnosno naručitelj posla morati primijeniti, tako da smo imali par mjeseci počeka dok nismo riješili to pitanje. Prema kloštorom u Jakovečkom, tako da ćemo imati kroz 10. mjesec i tu dionicu brze ceste prema Virovitici uvođenje u posao. Tako da evo, Hrvatske ceste nakon Pelješkog mosta u cijeloj Hrvatskoj realiziraju velike infrastrukturne projekte brzih cesta, obnove državnih cesta, rješavanje crnih točaka, tako da u tom smislu kao ministar, naravno, evo, mogu biti zadovoljan da ulažemo u infrastrukturu, poglavito cestovnu. I ona potpuno će zadovoljiti, naravno, potrebe ovog kraja, neće biti nikakvih problema na toj cesti, točno u pravu ste, neće biti četverotračna, ona će biti dvotračna, slično onoj brzoj cesti u Zagrebu, u Zagorju, koja je išla, ako se ćete prema Mariji Bistrici, ona je u profilu brza cesta, tako da neće biti nikakvih problema. Nadate se. Ništa po krivo, ali uvijek to su veliki, veliki infrastrukturni radovi, projekti gdje uvijek može doći do određenih problema. To je uvijek rizik, određeni rizik, ali vjerujemo da neće doći. Izvođač je dobar, respektabilan, ima dobre reference. Ja vjerujem da će, ovo što je i sam najavio, završiti prije roka. A Uru, da kažem, Ura bila najbolja. Hvala. Grbračević, možete li... Dakle, više od 20 godina Bjelovarčani sanjaju o toj cesti. A više od 20 godina se puno pričalo, malo se napravilo. Od 2011. do 2016. apsolutno je sve stalo. A ostalo je svega, kao što sad vidite, još nekih 12 km ceste do Bjelovara. U zadnjih 5 godina ja moram zahvaliti ministru Butkoviću, ali isto tako i Hrvatskim cestama. Mnoge su se stvari pomaknule s mrtve točke. Vidite da ta cesta ima dva izlaza upravo u Bjelovaru. Jedan od tih izlaza je strateški važan za gospodarstvo. Ja cijenim, poštujem to da će Bjelovarčani, studenti, radnici brže doći do Zagreba, odnosno Zagreb će biti bliži Bjelovaru, ali ono što je najvažnije, dakle ta cesta završava praktički u najvećoj zoni u povijesti grada Bjelovara, jednoj od najvećih gospodarskih zona koju upravo u ovom trenutku projektiramo i bit će gotova taman za 2 godine kad dolazi cesta. Dakle, najveća gospodarska zona, teška, velika 80 hektara i ta zona u biti će biti oplemeniti upravo ovu cestu. Dakle, ona nije važna samo da Bjelovarčani dođu brže do Zagreba i obrnuto, ona je važna da se gospodarski razvije i da ta zona oplemenjena sa cestom zaposli 1000, 1500 i 2000